Eto, mnogi već postavljaju pitanje kada će političari u već započetoj predizbornoj kampanji početi govoriti o važnim stvarima, spasu gospodarstva i položaju radnika. Ima našu riječ i naše jamstvo da ćemo učiniti sve i da za 4 godine kad ponovno budemo stali pred hrvatsku javnost, pred hrvatske birače, da se nećemo imati ničega stidjeti. A sad možemo i zapivati malo, ajmo ko će prvi. 4 godine poslije, tko zna, nitko ništa ne zna. Krhko je znanje HDZ-ovaca kada su u pitanju stranački crni fondovi. Ja nisam bio zadužen za financije stranke, niti znam kako se trošio novac u bilo kojoj predsjedničkoj kampanji. Tako govore svi do jednoga, no poslije nas je 3 dana ipak nešto promijenilo. Prije je bilo u fokusu to da je sve ti lopovluci koji su rađeni preko Fimi medije i drugih načina izvlačenja novca iz javnih poduzeća bili su orijentirani na to da je to sve pokrao Sanader i još par ljudi, a ostalo je zanemareno to da je s time financirana izborna kampanja HDZ-a i da je to bio novac iz crnog fonda HDZ-a. I sad se to ponovo stavlja u fokus i naravno da tu HDZ i njeno sadašnje i bivše vodstvo strada. Tako da je sad samo pitanje je li to donesena ipak odluka na nekoj razini od strane nekoga da se Jadranki Kosor da do znanja da više nije u igri. Kako i dalje ostati u igri, pitanje je koje se uvijek vrti u glavama onih koji od politike žive. Tu nastupaju takozvani spin doktori, koji će priču lako zavrtjeti u drugom smjeru. Cilj je uvijek biti korak ispred protivnika. Imamo sada cijelu aferu oko HDZ-a i crnih fondova. Zadatak spin doktora jedne i druge strane je smanji štetu, drugima poveća štetu. Dakle, jedno od pravila u takvoj situaciji imaš lošu vijest. Pokušaj, ako je ne možeš već izbjeći, znači nisi je mogli izbjeći, pa pusti bar neku dobru vijest i reci, bar predsjednica vlade sve otvorila, da ona nije otvorila, ne bi ništa bilo od ovoga. Je to dobra vijest u svemu tome negativnome, ali bar nju pereš. To bi bio, eto, to je taj spin. Plivališta, tvornice, vrtići, mnogo je tu vrpci koje prerezati treba. A premijerka ne budi joj teško, stiže sve. I ne zaboravlja na pozdrave. Poseban pozdrav upućujem dakako svim hrvatskim braniteljima, svim hrvatskim generalima, a osobito hrvatskim generalima Anti Gotovini i Mladenu Markaču. Siguran je ovo znak da su izbori pred vratima, kaže Mirela Španjol-Marković. Uspavane desne birače treba probuditi, crvena opasnost kod njih i dalje pali koliko god ta fraza otrcana bila. No igraš s kartama koje imaš. Trenutačno nam se nudi mnogo forme, a malo sadržaja. Imali smo premijera koji je fantastično baratao formom, ali nismo obraćali pažnju na sadržaj i sada se dogodilo ovo što se dogodilo. Mislim da premijerka ovog trenutka ide zapravo istim stopama u retoričkom smislu. Dakle, bavi se formom, bavi se osmjesima, bavi se lažnim obećanjima, pozitivnom retorikom i sve ono što je by the book, što piše u knjigama kako bi trebalo nastupati u kampanji i da to Zorana Milanovića strahovito zapravo nervira. Tako otprilike izgleda kampanja koja još nije službeno započela, ali znate kako se kaže, nije nitko lud. A oporba je opet, kaže Krešimir Macan, posebna priča. Ne samo da su 4 godine čekali da padne vlast, sad čekaju da im izbori padnu ko zrela kruška. Neko je dobro rekao, Josipović bere grože, Jadranka bere jabuke, a ovi čekaju da im padne u ruku. Stručnjaci kažu da se Zoran Milanović pojavljuje samo kao reakcija na neku premijerkinu izjavu. U opoziciji čekaju da mi predstavimo svoj program pa da od toga nešto skupe i da oni objave. Ja nisam sigurno, ni kolega sigurno odgajani da krademo, niti da prepisujemo. Takav student bio nisam, a za druge ne znam. Milanovićev osnovni problem je što ga javnost percipira kao bahatog i uvredljivog. Mislim, zbilja je malo čudno da čak i simpatizeri SDP-a tvrde da će SDP dobiti izbore samo ako Zoran Milanović ne kaže nešto krivo. Krešimir Macan tvrdi da Savezu za promjene manjka strategija. Prvi glavni problem je zašto se zovu Kukuriku. Zašto Zoran Milanović kaže bit ćemo moćni peteh za novu zoru. Ja sam pitao ljude da mi objasni što to znači. Znači poruka nije došla do nikoga, osim do Međimoraca ili Zagoraca, ne znam ko kaže peteh, pjevac. Dakle, ne samo što je prihvatio da ih zovu Kukuriku, pjevci, a ne Savez za promjene, nego ide i s tom retorikom.
Kukuriku, kukulele, šamaraju se proteklih dana premijerka i predsjednik. A lako bi moglo biti kuku nama. Jedan od relevantnijih pokazatelja je koliko nam trenutni bruto društveni proizvod iznosi u odnosu na godinu prije izbijanja krize. A ta razlika trenutno je minus 13 milijardi kuna. Mi smo 3 mjeseca pred izbore, jer vi imate dojam da smo pred izborima na koji moramo odlučiti, hoćemo li otići u vražji mater ili će se Hrvatska izvući iz krize. Ja nemam. Sve se to događa u zemlji u kojoj je potkraj srpnja evidentirano 287.595 nezaposlenih osoba, u kojoj ljudi rade za minimalnu plaću od 2814 kuna bruto, dok drugi rade, a ne dobivaju plaću. U zemlji u kojoj su u posljednja 3 mjeseca kamate na dug porasle za 2%, pa nas svako novo zaduživanje vodi u vrlo neizgledan položaj. No krv, znoj i suze vam nitko neće ponuditi u predizbornoj kampanji, kažu naši stručnjaci, jer na kraju krajeva bira se srcem, a ne razumom. A naši političari uvijek igraju i na zaborav. Pamtim samo sretne dane, pamtim samo one noći koje sam dijelila s tobom, sanjajući i ljubeći. Pamtim samo sretne dane, pamtim samo ona jutra koja bude naša tijela zagrijela kao mrtva. Ja nisam